U Beloj kući počeo je pretres nedelje sa Milanom Miloševićem. Prva tema koja se pretresla je prekid prijateljstva Anđela Rankovića i Vladimira Tomovića. Nakon što je Anđelo rekao šta misli o svemu, za crnim stolom nastao je pravi haos. I Vladimir Tomović imao je komentar na celu situaciju, a najprije se osvrnuo na poređenje Anđela sa Stefanom Karićem, onda prokomentarisao i čuveni čopor. Mene je sramota, Sramota me što moram kao čovjek od 38 godina da se raspravljamo oko dva muslija. Stefan Karić nije anđelo, ja o Kariću nemam šta da kažem ružno. Ja kada sam izašao iz realitija i posle nikada nisam rekao loše o njemu. Poštovao sam ga, ovdje smo delili lepe trenutke i zadruge tri nikom ništa loše učinio. Čopor, ta reč potiče iz prošle sezone, svi vide da od nas Petoro može da ustane i da iznese svoje mišljenje. Nisam očekivao anđelov odgovor, ne dopadam se kako se upleo, ovdje sam imao najlepše mišljenje o njemu, ne želim ništa da kažem loše, svi znaju da mogu. On je za mene dobar momak, nastavio je Tomović, Milan je pitao Minu Vrbaški da iznese svoje mišljenje. Kada je Mina počela da govori, Vladimir je ustao i stao preko puta nje. Reka sam da ga pucaju kompleksi, nikome ne može biti prijatelj. Anđelo je neko koji je mlađi, koji je privlačni, smatram da te pucaju kompleksi. Vladimir je čovjek koji ima 38 godina, ja sam bila po tom nekom njegovom magijom, ali sam sad sve vidjela. Pričao si o meni, ali to nije ni bitno, ima komplekse i u baru, moli drugove da ga ne biju, ima osobe koje jedva čekaju da te vide kada se vratiš kući, smešan si, rekla je Mina.